Gdje pozdravljamo? Moje ime je Stipe. A danas ću vam pokazati 10 najboljih automobila u GTA petici. Na 10. mjestu nalazi Vigero Muscle. Dakle, vidite to crveno glomazno auto. Pogledajte ga kako je samo moćan. Dakle, možete ga urediti kako god želite. Ja sam u ovom slučaju, dakle, stavio sam nekakav motor naprijed. Obojao sam ga u žutu boju. Stavio sam onaj roll cage, lipe felge, dakle možete ga urediti kako god vi želite. Dakle, auto je ovo super, vidite kako izlazi iz garaže lipo. Stvarno, meni jedno, a dobro, top 10 mi je najdraži auto, tako da znate da je stvarno jako dobar. I dosta je brz, ali može biti i brži. I nije baš nešto sigurno za voziti, baca na stranu, vamo tamo, no u svakom slučaju jako lijepo auto. Na 9. mjestu se nalazi Ubermacht Sentinel XS, dakle nekako njemačko ime, no ovo je auto stvarno u životu bi bio BMW, dakle pogledajte kako je samo moćan, ta žuta boja stvarno vrhunski pristaje. No u uređivanju možete ga urediti stvarno kako god želite u Paint Spray Los Santosu, mislim da zove se Paint Spray, ja sam stavio tu neki karbonski krov, neke lijepe crne felge, sa strane skirts, neki manji spoileri, stvarno je super, ovo je nekakav BMW i mogli da je jako lijepo drifta i stvarno je lijep za voziti i dosta je brz. Na 8. mjestu se nalazi Dinka Jester. Ovom auto podsjeća na neko auto iz stvarnog života, no ne mogu se nikako sjetiti na koje. Ja sam ostavio neku ljubčastu boju sa crnom i vidite nekakav karbonski spoiler. Stvarno ovo auto je jako, jako dobro. Ima jako lijepe felge, ovo vidite, tu me jedan čovjek sad slika, zato što je super auto. Pogledajte ga samo tek iznutra, pogledajte taj volant, stvarno je lijep, a tek zvuk. O brzini, mislim da ne treba ne pričati, pogledajte samo. A tu imamo Dinka Jester neuređeni, dakle ovako ga možete naći po gradu. O da, 7. mjesto, bravdo. Dakle, pogledajte taj lijepi ljubčasti kamion. Pogledajte. To je nevjerojatan automobil. Točni kamion, pogledajte kako lijepo šlepa. Dakle, ovo auto, odnosno kamion, je jako, jako brz. Pogledajte kako je izgledao dok se ne uredi, stvarno je ružan i do sad. Ali, kada ga uredite, to se pretvara u pravi monstrum. Dakle, pravo čudovište. Jako, jako, jako je tisak. Kao što vidite, jako je teško skretati na njemu. Dakle, kad trebate biti jako, jako oprezni, stavite što bolje košnice. Pošto, ako se jako, jako zaletite, pošto je jako brzi, to možete u sekund napraviti. Možete kao od šali poginuti, kao što se sada desiti meni. Pa, pa, Michael. Sad tu. Na 6. mjestu se nalazi malo offroad čudo, BF Injection. Dakle, vidite, žuta buba s jakim motorom i pojačanim offroad gumama. Dakle, ovo auto nije nešto lijepo. Mislim, meni je osobno lijepo, ali nekma neće biti. Ne možete ga puno uređivati, no stvarno je brz, jak i jako, jako leti. Dakle, za offroad je dušu dalo. Morate jednostavno prodati ovo auto. Ovo auto leti, dakle, možete sa njim skakati gdje god poželite. Malo čuljanje za njega u malome prstu. Ford Mustang, odnosno na 4. mjestu V-Pit Dominator. Kao što sam rekao, ovo bio nekakav žuti Mustang u stvarnom životu. Pogledajte kako je lijep, pogledajte ga iz visine, iz ptičje perspektive. Predivno auto, predivno, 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 nemam riječi. Dakle, auto je ovo jako lijepo, popularno, ali jedini problem je što nije dovoljno brzo. Mislim, on je brz, ali ja bih volio ipak da je malo brži, no svakako ga morate probati. Evo nas u top 3. Treće mjesto zauzima nekima možda i najbolje auto. Zentorno. Da, pogledajte, nekakav Lamborghini. Nekakva mješavna Lamborghini, dakle pogledajte ga, predivan. Mislim, ne moram puno pričati o njemu, možete ga urediti koliko god želite. Zašto nije meni prvo mjesto ili drugo? Pa zato što imaju dva bolja. A zašto imaju dva bolja? Zato što previše mi je kičast.
O brzini ne moram govoriti, pogledajte. Sve vam je jasno. Drugo mjesto zauzima, u stvarnom životu bi bio McLaren, ali ovdje je Turismo R. Pogledajte ispod ljubičasti neon, neon svjetla, pogledajte naprijed Xenon, pogledajte te filge. Ovo je prvo auto koje sam kupio u GTA 5-ici i nisam se pokajao, dakle, stvarno je vrhunsko auto. Možete ga kupiti za nekih 800 tisuća, ja mislim, ako se ne varam. Da, ja mislim da je 800 tisuća, svima ga preporučajem. Jako, jako brzo auto. Na prvome mjestu je, vjerujem da nećete pogoditi, no, na prvom mjestu je Ferrari, odnosno Carbonizer. Mislim da je sad sve jasno, kada vidite ove auspuhe koji se bacuju u vatru, kada vidite ovu lijepu crvenu boju, tipično za Ferrarija, kada vidite krov, odnosno sad ne vidite krov, krov, odnosno kabriolet koji može spuštati krov i stavljati držući tipku H. Nevjerojatno auto, stvarno nevjerojatno. Jako je brz, dakle ne moram pričati o brzini. Brz, jako lijep, elegantan, dakle, mislim da nema riječi jednostavno da opišem ovo auto. Jednostavno ga morate prodati, nažalost ne možete ga nigdje kupiti, no to se rješava tako da obijete bravu i ukradete ga, onda ga odite u paint spray, lagano ga obturate, uredite i za uvijek će biti vaš. Ljudi, to je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako želite još ovakvih videa ostavite like, subscribe, pokoj komentar i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!